Udruzi Balans Kodit, Virgin Mažoretnom klubu grada Svete Nedelje, dodijeljena su priznanja za njihov sveokupan rad i zasluge u promicanju plesa na tom području. Bilo koja organizacija koja se god bavi jednim ovakvim sadržajem, pogotovo kad je vezano za ples, za tu jednu sportsku disciplinu, ali mogu reći u jednu ruku i umjetničku, s obzirom da se tu veže i glazba i osjećaj za ritam, da ne nabrajam sve dalje, znači jako puno. Dodijeljenim priznanjima nadaju se kako će udruge motivirati na daljnji rad i uspjeh, a u zahvalnice grada udruge su također dobile po 4000 kuna. Mi zapravo svaki mjesec odlazimo na natjecanja. Mislim da će to, znači, služiti djeca da se podmire troškovi autobusnog prijevoza na jedno inozemno natjecanje. Pa to nam je veliki vjetar u leđa. Odličan podsjeh za dalje. Grad Sveta Nedelja odnedavno se može pohvaliti i statusom grada prijatelja djece. Na tribini se raspravljalo o ishođenju i produženju liječničkih potvrda i vozačkih dozvola i sličnim temama, s posebnim osvrtom na osobe starije životne dobi kao jedne od najugroženijih skupina u prometu. Danas stariji ljudi lutaju u prometu, znači ne znaju ni propise kako bi se trebali ponašati, probleme sa liječničkim svjedodžbama, znači sa njihovim zdravljem. I onda će ovdje dobiti na ovoj tribini upute kako će se ponašati u prometu i kako bi trebali sa svojim zdravljem gospodari, znači kako bi trebali se liječiti od eventualnih svojih bolesti da bi mogli sigurno i samostalno upravljati u prometu. Događanju je nazočio zamjenik župana Anđelko Ferek Jambrek, koji je posebno istaknuo važnost informiranja o promjenama u zakonodavstvu. Na preventivu, na zakonodavstvo, evo, sad smo opet promijenili ove godine, više se svjetla ne pale sa zimskim ljetnim računanjem vremena, znači to su stvari koje jednostavno je prilika da se tu obavijeste, upozore na neke stvari, naravno to su i liječnički pregledi, ponovi, tako da tu evo suradnje stvarno sa MUP-om, sa odborom, sa autoškolama, svi zajedno. Evo, radimo na tome da što od vrtićke dobi educiramo u prometu djecu, a naravno evo pomažemo i ovim, ajmo reći, starim vozačima da se prilagode ovom našem zakonodavstvu. Na tribini je sudjelovao i gradonačelnik grada Zaboka Ivan Hanđek, koji je rekao kako su u Zaboku prisutna događanja vezana za sigurnost prometa, te je apelirao na autoškole da povećaju kvalitetu osposobljavanja vozača. Zaprešićko gradsko vijeće usvojilo je rebalans proračuna kojim se on povećao za više od 1 000 000 kuna, a do kraja godine očekuje se izvršenje izvornog proračuna u iznosu od 97%. Većina oporbenih vijećnika bila je protiv rebalansa, s iznimkom nezavisnih za Zaprešić koji su ga podržali, dok su vijećnici SDP-a bili suzdržani jer smatraju da brojni projekti nisu realizirani. Rekonstrukcija određenih ulica, pa čak i rekonstrukcija određenih dijelova objekata, kao što su škole, kao što su vrtići, nisu realizirane u ovom proračunu. Mi ne možemo s tim biti zadovoljni. Što ne znači da smo protiv projekata. Jedan ozbiljan projekt nije realiziran koji smo tražili, a to je besplatan prijevoz za umirovljenike. To je jedan od razloga zbog kojeg nismo podržali. Za proračun za sljedeću 2020. godinu imat ćemo vjerojatno dosta prijedloga i amandmana, pa ćemo vidjeti hoće li proći. Ja bih rekao da je možda i najveća preineka bila vezano uz škola Augustinčić, gdje je izvorno razmišljeno o dijelu uređenju još 2-3 učionice, ali kada smo vidjeli koji su to tehnički uvjeti, koliko to košta, onda smo u dogovoru i sa ravnateljicom, ali i sa vijećem roditelja odlučili urediti sve učionice, novi parket, farbanje i nova jedna rasvjeta u postojećim prostorima, a dio ovih ostalih novaca preusmjeri zapravo na početak izgradnje sportske dvorane. A kada govorimo o vrtićima, a mi smo godine povećali i plaće tetama u vrtićima, sad razgovaramo i o novoj ekonomskoj cijeni i upravo to je jedan segment koji je vezan na didaktiku i sportsku, odnosno opremu za dječje igrališta, smo prihvatili i uspjeli kroz proračun, kroz rebalans to osigurati. Stavka u proračunu koja se drastično povećala je subvencija za ZET. Od 1.9. ona iznosi 6 milijuna kuna, dok je do sad grad izdvajao 5 milijuna. 125% povećanje, što znači da u odnosu na prošlu godinu moramo osigurati 1 milijun kuna više. Time nismo sretni niti zadovoljni, ali jasno je da je ZET-ov prijevoz
okosnica javnog prijevoza Zaprešića prema Zagrebu, jasno i uz ovaj prigradski željeznički promet, ali ZET nema alternative. Dodajmo još da se mnogo polemike povelo i o Zaprešićkoj strategiji povećanja parking mjesta, kojeg oporba povezuje s prekomjernim rušenjem stabala, čime su izrazito nezadovoljni. Potpisom ugovora s izvođačem radova kreće se u izgradnju gotovo 22 milijuna kuna vrijedne dvorane pri osnovnoj školi Antuna Augustinčića, što je bio dugogodišnji san svih dionika. Ja zahvaljujem jasno i ravnateljici gospođi Ađijević, ravnateljici naše osnovne škole na strpljenju. Iako smo mi i ove godine uredili dijelom i učionice, rasvjetu i one bitne elemente koji su bitni za nastavu u našim učionicama. I ono što me posebno veseli da zapravo s tim projektom mi u okviru uvjeta za sportske aktivnosti naše djece ovog momenta zapravo i ovom trenutku stavljamo točku na i. Doista nakon potpisivanja osjetila sam jedno veliko uzbuđenje i radost. Jer je to onaj trenutak o kojem smo slušali godinama, sve nešto očekuješ, nikako doći, ali evo došao je. Došao je taj dan da se doista ostvari dugogodišnji san učenika i radnika osnovne škole Antuna Augustinčića. Ja ovom prilikom i zahvaljujem gradonačelniku gospodinu Turku. Za izvođača radova izabrana je zaprešićka tvrtka Stjepana Mihaličeka, koja posluje već 20 godina i ima velikog iskustva kad je riječ o ovakvim projektima. U općini Dubrovica smo radili školsku dvoranu i osnovnu školu. Radili smo u općini Vrdovec školsku dvoranu, radili smo u Mariji Gorici kompletnu dvoranu sa drugom firmom Tim gradnja se zvala i u Svetoj Nedelji, odnosno u Rakitju, školsku dvoranu u isto velike dimenzije. Rok izvedbe, za kojeg izvođač tvrdi da je više nego dovoljan da se obave predviđeni radovi, je 18 mjeseci. Veliki broj Samoboraca okupio se na Trgu kralja Tomislava kako bi zapalili lampaše i svijeće u povodu Dana sjećanja na Vukovar. Na obilježavanju je istaknuta važnost prisjećanja na žrtve, kao i pronalasku onih koji se još uvijek smatraju nestalim. Svake godine grad Samobor posvećuje veliku pažnju tom danu, jer to je dan sjećanja na sve one poginule, ne samo u Vukovaru, nego općenito sve poginule u domovinskom ratu, i to je ono jedino što mi živući možemo dati, taj doprinos i sjećanje na te sve poginule koji su bili oni glavni heroji naše države u kojoj danas mi živimo. Mi imamo 53 poginule u Samoboru, ali nažalost evo roditelja više nema, i najveći problem je u tome što ima oko 1700 nestalih za koje se treba brinuti, koje su ti zločinci negdje sakrili i nikad i neće nam reći gdje su, i to je zapravo najveća tuga ovog hrvatskog naroda. Među okupljenima bio je i veliki broj mladih, kojima je jedan od zapovjednika obrane Vukovara, Nikica Burić-Čokot, održao kratko predavanje. Mislim da mi djecu koji ovu moramo znati kako je nastala Hrvatska država. Moraju znati osnovne stvari, moraju znati o Vukovaru i svim stratištima diljem Hrvatske. Ne trebaju znati one sitnice, detalje. Ne, s tim ne djecu opterećivati, ali moraju znati kako je nastala Hrvatska država. Tako je duž samoborskih prometnica svjetlost lampaša svakog mogla podsjetiti na grad heroj i njegovo stradavanje. Tradicionalni predsjednički Martinje kup u organizaciji golf kluba Ban Jelačić specifičan je zbog toga što se natjecateljima tijekom igre dopušta okrijepiti se pokojom kapljicom, da pače to donosi i bolji rezultat. Veselo je bilo i na 15. izdanju ovog turnira. Mi ovdje spajamo sport, odnosno golf, sa vinom i sa Svetim Martinom, koji je evo prelazak mošta u vino, pa smo se pridružili to jednoj hvale vrijednoj tradicionalnoj manifestaciji, naročito u ovom kraju našeg lijepom Zagorju, pa smo se mi kao golf klub odlučili da spojimo našu igru i vino, tako da se olakšanjem na nekoj rupi sa vinom imamo hendikep, odnosno smanjujemo jedan udarac. Znači rezultati su danas malo loši nego inače?
Pa ne, ja bih rekao da su rezultati bolji, jer onda malo prestanete razmišljati o nekim svakodnevnim stvarima i opuštani ste. Neki poput Zlatka Barilovića do sad nisu propustili ni jedan Martinje kup. 15 puta od prvoga do zadnjega, bez obzira na vremenske uvjete, pogodnosti, nepogodnosti, ali mi smo uvijek tu. Posebnost igre je ta da smo uvijek svi malo ono veseli, lepo igramo, igramo malo opuštenije, nema grča, nema previše razmišljanja o rezultatu, igramo tu da se družimo i da smo svi zajedno, jedna od glavnih odlika našega kluba. Obzirom na to da je iza Zaprešićkog golf kluba vrlo uspješna godina, predsjednički Martinje kup ponovno je došao kao šećer na kraju još jedne sezone. U Zagrebu u Novinarskom domu Ženski poduzetnički centar kao i svake godine proslavio je Svjetski dan poduzetnica. Predstavljena je usto prigodna knjiga Što donosi sutra, a održan je interaktivan panel na istu temu. Ženski poduzetnički centar pripremio je i ovom prilikom razne aktivnosti u konstruktivnom ozračju. Prije svega da naglasimo koliko unatoč 21. stoljeću još uvijek postoji puno diskriminacije kada su žene u pitanju, pogotovo nejednakosti u plaćama. A jedan od najučinkovitijih načina da se ona dokine jeste upravo kroz poduzetništvo. Knjiga je futurološki priručnik za poduzetnike, prvenstveno poduzetnice, od autorice koja je sama tu struku savladala i koja ovdje daje savjete za uspjeh u poduzetničkom poslu sa stanovišta trendova koji čekaju poslovne ljude na području jugoistočne Europe. Proslava je okupila velik broj poduzetnica, ali i poduzetnika. Moram reći da je najveći izazov onaj početni u glavi. Uopće se naviknuti da nema takozvane sigurne plaće, da morate sami zaraditi sve s čime ćete poslije moći raspolagati, naći klijente, marketirati se i slično. U sferi poduzetništva žene su u manjini, a razlozi su mnogobrojni. No vremena i trendovi se mijenjaju na bolje. Državna izložba hrvatskih pasmina bila je prava nagrada za organizatora Udrugu uzgajatelja malih životinja Zabog 2000, koji su ove godine proslavili 20. obljetnicu postojanja. Posebnost ove izložbe je velik broj hrvatskih pasmina koje bi trebali više cijeniti. Ono sve što je hrvatsko je zanimljivo i ono sve što je hrvatsko trebamo cijeniti i voljeti. Ja čestitam svim odgajivačima hrvatskih pasmina. I to je naš drugulj i tu su pasmina koje svijet prizna. Moram samo napomenuti da dalmatinska zimovka je najstarija pasmina i jedina pasmina zlatne boje na svijetu. I to je hrvatski proizvod. Izložba je privukla preko 1000 posjetitelja, ljubitelja domaćih životinja. Jako volim životinje, inače sve životinje, u to sam i lovac. I volim posjetiti sve izložbe domaćih životinja, ptica i zečeva i svega. I jako sam zadovoljan, vidim, dosta veliki je velika izložba. Zastupljene su skoro sve vrste, golubova, zečeva, kokoški, purana i svega. Mislim, jako sam zadovoljan. Sve posebno veseli kvaliteta i kvantiteta životinja, što pokazuje kvalitetu uzgoja hrvatskih pasmina na razini Hrvatske. U Pušti se u subotu održao nastup Općinskog kulturno-umjetničkog društva koje je proslavilo 20 godina svog službenog postojanja. Danas obilježavamo 20 godina Kuda Pušća, službenih 20 godina od kad je naša udruga registrirana 1999. godine. Kud djeluje i puno duže, ima tu razno raznih priča iz davnina, ali službena registracija je bila tad kad je registriran kao udruga. I danas obilježavamo svečanim koncertom cjelovečernim gdje ćemo provesti sve naše sekcije, male tamburaše, velike tamburaše, male plesače, velike plesače, pa su se čak okupili u tu časti veterani koji su plesali prije 10-15 godina, a sad njihova djeca plešu u Kudu. Pitali smo djecu što misle o folkloru i zašto su se učlanili. Ja sam volio plesati, pa je meni mama rekla da ideš na folklor, ja sam rekao može.
i tako sam završio na folkloru. Ja sam se počeo baviti zato mi je tata svirao tamburu, pa sam se i ja počeo baviti jer mi je to bilo zabavno. Načelnica općine Pušća vrlo je ponosna na KUD i njihovu ulogu u promoviranju općine unutar Hrvatske i u inozemstvu. Obilježavamo 20 godišnjicu postojanja našeg KUD-a Pušća. Pa KUD Pušća za općinu Puna znači puno. Evo već od 1999. godine, od kad je osnovano, KUD Pušća promovira diljem naše lijepe Hrvatske, van zemlje, našu općinu. U prepunoj dvorani društvenog doma u Pušći gledatelji su uživali u nastupu KUD-a i zabavili su se u svirku, ples i pjevanje. Povodom 20. obljetnice osnivanja, predsjednica udruge Ladućanke Biserka Vid istaknula je veliko zajedništvo među članicama kao ključ dugogodišnjeg uspješnog djelovanja udruge. Evo, mi se trudimo. Na kraju mi sve volimo pjevati, volimo se družiti i ja mislim da svaka koja od nas tu dođe da odnese jednu dijelić radosti sa sobom kući, makar se ponekad i ružno nešto dogodi, ali mi smo na kraju opet skupa, zaboravimo ako nije baš sve bilo ok, ali velim, svemu smo ok. I mislim da se cijenimo jedna drugo. Ja im zahvaljujem svojim članicama i svima onima koje su sad trenutačno bolesne i ipak 20 godina iza nekih je puno. Ja kad sam počela, još sam radila. Evo, prihvatila sam taj izazov i mislila sam ko zna šta će biti. Evo, do danas smo se obdržali i hvala svima, pogotovo članicama, da. Koncert je uveličala pjevačica Valentina Žnidarić, a njihov prvi voditelj Mladen Katanić dobro se sjeća njihovih početaka. Na početku je bilo jako teško jer je trebalo skupiti, ali Biserka Vid to napravila jako ključni igrač je ona bila. Jako dobro jer smo se snalazili, bilo je manje ovih članica. Uvijek mi je posebno drago i posebno sam sretna i zbog njih, a i meni je uvijek drago se vratiti ovdje i pjevati pokoju pjesmu sa njima. Napomenimo da je društveni dom Laduć bio pretjesan za sve one koji su uz pjesmu, svirku i recitaciju sa Ladućankama htjeli proslaviti ovaj veliki jubilej. U Pučkom otvorenom učilištu Zaprešić održan je po prvi puta festival poezije Ban Josip Jelačić. Festival nosi Banovo ime upravo kako bi se istaknula i njegova druga, poetska strana, manje poznata današnjoj javnosti. Bana Jelačića smo odabrali kao motiv zato što je nedovoljno poznata, ali ta njegova druga strana, odnosno on je bio vojskovođan, bio je fantastičan sučan pjesnik, zaista koji se bavio i kulturnim poslanjem, utemeljio mnoge značajne organizaciju kulturi. Vrlo senzibilan i poseban i htjeli smo vratiti poeziji dignitet kroz poeziju afirmirati jezik i jezik je temelj opstojnosti nacije. U sklopu festivala dodijeljena je nagrada Konjanik, za koju su se natjecali eminentni hrvatski pisci, a njenim prvim osvajačem postao je Tomislav Domović za pjesmu Kad budem star. Kad me ravnateljica Pučkog učilišta Višnja Goljački pitala bitli htio na neki način pridonijeti realizaciji prvog zamišljenog ovog projekta koji nadam se da će i dalje živjeti. Ovo je lijep trenutak, lijep čas, manifestacija koja je pokrenuta, manifestacija u koju vjerujem i da će dalje živjeti na dobrim temeljima i drago mi je što sam prvi dobitnik Konjanik. Na festivalu su sudjelovali učenici srednjih škola koje nose ime Bana Josipa Jelačića. Nakon uspjeha filma Narodni heroj Ljiljan Vidić, Samoborci su imali prilike pogledati i premijeru novog filma Ivana Gorana Viteza, satirični triler Dopunska nastava. Prema reakcijama samoborske publike nakon premijere, može se zaključiti da je film primljen više nego dobro. Pa za sad na premijeri su bile fenomenalne reakcije, možda i najbolje do sad koje sam imao na premijeri filma. Obično na premijeri
Obično na premijeri onak trula malo publika, ali ovo je baš bilo izvrsne reakcije. Ja se nadam da ćemo na tom valu onako nekakav uspjeh u kinima postići. Jer hrvatskom filmu to treba. Ne? Kada se odlučujemo za premijere hrvatskih filmova, jedna od stvari na kojima inzistiramo je da prvo pogledamo i sami film, ne bili procijenili koji način podrške je potreban u našoj lokalnoj zajednici. Film Dopunska nastava je zaista jedan izvrstan film, radi se o satiričnoj trileru, komediji koji je usmjeren na doista široku publiku i na jako lijepi način pokazuje kako hrvatski film može biti istovremeno i zabavan i inteligentan. Redatelj je otkrio i što od filma mogu očekivati oni koji ga još nisu pogledali. Filma možete očekivati jedan napeti thriller koji kako dalje progredira situaciju u tom filmu sve više postaje onako crna komedija, tako da se ta napetost vrlo često razbija vrlo zabavnim situacijama koji jesu onako crno humorne, ali garantiram vam da će vam biti napeto i da ćete se nasmijati ne jednom u filmu. Film Dopunska nastava može se pogledati u većini kina diljem cijele Hrvatske.